Opustimo se, uživajmo u životu, autor Ljiljana Posavec. Jedini problem je u tome što ljudi i dalje gledaju šta se sve događa oko njih pa reaguju na sve to i često kreiraju iznova iste te situacije. S takvom praksom trebamo prestati. Trebamo razumjeti da je prihvatanje ili ignorisanje najbolje i da to vani ne možemo promijeniti. Međutim, možemo svijet promijeniti iz druge perspektive. Više ne kao žrtva, nego kao sukreator sa božanskom inteligencijom koja živi kroz nas. Bogovima i boginjama ništa ne može naškoditi, osim ako sami vjeruju da može. Zato nas se prepada, kontroliše i programira, tako da vjerujemo kako smo mali i nebitni. Šta god se događa, mi to možemo preokrenuti u našu korist. Stoga je zaista potrebno probuditi se iz ove iluzije u kojoj smo živjeli hiljadama godina i spoznati da smo božanska bića. Sada počinje noćna mora onih koji su vladali nama jer je svjetlo već pobjedilo. Već sada ima dovoljno budnih koji za cijeli život drže svoju vibraciju visokom i tako omogućavaju da nam se svakog dana priključi sve više novoprobuđenih. Osvijestimo da su svi ljudi s dušom bića ljubavi, da nisu zli i da smo sve probleme imali samo zato jer su nas od rođenja tako programirali. Držali su nas u iluziji i uvjerenju da smo potpuno nemoćni i nepovezani s Bogom. Zbog toga smo bili i bolesni i živjeli smo u raznim teškim situacijama, usvajajući kroz svoja nova ponovna rođenja i teška trodimenzionalna iskustva. Međutim, upravo su nas ta teška iskustva trgla i pomogla nam da se podignemo s dna. Natirali su nas da razumijemo kako funkcioniše ova realnost i da razumijemo da sve sami odabiramo svojom niskom vibracijom, da nam ni ne može biti bolje tako dugo dok živimo u vibraciji straha. Danas su nam ta vlastita iskustva temelj našeg znanja, jer smo sa svim spoznajama i uvidima podigli sebe sna i počeli živjeti svoju najbolju verziju. Sada sa svojim iskustvom možemo pomoći svima oko sebe, da im budemo primjer, kako bi znali da nisu sami i da je vrlo lako savladati sve poteškoće, ukoliko naučimo živjeti u visokim vibracijama. Zbog toga vam i preporučujemo knjigu Zlatno doba je počelo, uđite, vrata su otvorena. Druga knjiga po redu autorke Ljiljane Posavec. Možete je poručiti putem e-maila ljiljanaposavec@gmail.com. Treća dimenzija. Ne mijenjajte kanal, samo najbolji sadržaji očekuju vas na kanalu Treća dimenzija.